10 dana biti na sastanku, ali ne 4 minute, već malo duže, da je se postigao nekakav dijalog, kompromis i da ljudi nisu izašli na cestu. Da li sam ja zadovoljan s ovim danas sastankom? Bio bih zadovoljan kada bi mogao vratiti vrijeme na 23.6. na onaj dan kada je, znači, postala sumnja na afričku svinjsku kugu. Ne na 26.6. kada je ona potvrđena, već na 23.6. kada je postala sumnja, bio bih najsretniji kada bi mogao vratiti vrijeme na taj dan. I onda ne bi imali nikakvih problema. Hoće li dalje prosvjedovati? Što smo rekli? Nama ništa nisu osobno rekli, ljudi su se digli, otišli su sa sastanka. Kakvi su njihovi zaključci, kakve su njihove dalje namjere, to će biti u daljnjim, što kaže, razdoblju. Ako komentirate ove poruke koje su ispisane u vašoj ulici, jeste li se bojite da ste ugroženi, jeste li prijavili policiji? Gledajte, institucije odrađuju svoj posao, a što se tiče poruka, želim naglasiti da grafiti su bili u trendu prije 40 godina. Danas su u trendu murali, a za murale treba malo veći prag inteligencije da bi se napravilo. Što poručujete prosvjednicima koji su još uvijek tamo, na punktovima? Pa ja bih prosvjednicima poručio da se strpe, da vidimo sad to vrijeme za prometovanje svježim mesom, da se te svinokolje i sve to dalje može obaviti onako kako je sve bi trebalo biti, ali ja nisam taj koji može zadirati u naredbe i uredbe Evropske unije, pa i veter struke u Republici Hrvatske. Biste li savjetovali da se povuku s ulici? Pa gledajte, ja ne mogu to nazvati povlačenjem, ali bilo bi dobro da ljudi se vrate u svoje tople domove, da sad sačeka tih 14-15 dana do tih famoznih svinokolja, da se to ubavi, jer gledajte, ima nas jako puno koji nemamo šta i nemamo od čega praviti svinokolje. Pa smo isto u problemu, ali evo, ljudi imaju svoja prava. Svaki prosvjed koji ima nekakve svoje zahtjeve, danas su prosvjedi legitimni, tako da to je njihovo pravo i ja ne želim zadirati i kršiti njihova prava. Oni će sami odlučiti o tome. Hvala.